Predsjednik Središnjeg izbornog povjerenstva Željko Bakalar nedavno je medijima izjavio kako smatra da ponovno brojanje svih glasova u Mostaru ne bi bila loša ideja. Da li je to izvedivo ili ne, Središnje izborno povjerenstvo je nadležno za procjenjivanje da li postoje elementi i razlozi za ponovno brojanje svih glasova, međutim, evo, na neki način se može iščitati da se na takav način pokušava evo, nekako amnestirati od odgovornosti sve one za čije su radnje evo, predstavljale i kaznena djela i možemo čak i reći i organizirani kriminal. Teško mi je odgovoriti na pitanje treba li ili ne treba ponovno prebrojati sve glasove. Mislim da kako god da se prebroje glasovi, da je povjerenje u izborni proces nepovratno izgubljeno. Ne znam sada što bi promijenilo novo brojanje glasova u cijelosti. Mislim da bi to otvorilo samo vrata za novi manipulacija. Izborni proces je u cijelosti kompromitiran, te bi vrh Središnjeg izbornog povjerenstva morao odgovarati, smatra novinar Jurica Gudelj. Upravo oni su odgovorni za sve ovo loše što se dogodilo sa izborima u Mostaru. Čekali smo izbore 8 godina, sada kad smo ih dobili vidjeli smo da zapravo ih uopće nismo trebali ni imati, jer je izborni proces potpuno kompromitiran. Postavlja se pitanje koliko bi koštalo, koliko bi dugo trajalo, ajmo reći, ponavljanje izbora, a onda se također postavlja pitanje koliko će koštati, koliko će isto tako trajati ponovno brojanje i da li uopće ima osnova za to. Dakle, bilo kakvi zahtjevi od strane političkih subjekata, vidjeli smo da su i neki upućivali zahtjeve prema sudu, koji je rekao da on nije nadležan u tom postupku, predstavlja, evo, ajmo reći, nekakav pritisak na Središnje izborno povjerenstvo, ali su u suštini oni jedini nadležni da donesu odluku da li je došlo do u toj mjeri povrede biračkog, odnosno izbornog procesa. Građani su izgubili povjerenje u izborni proces i postavlja se pitanje čemu uopće izbori. Onda najbolje da se u tim nekakvim tamnim prostorijama da se dogovori tko će koliko mandata dobiti i da se ljudi ne maltretiraju i ne izlaze na izbore. Već dugo vremena se upozorava na manipulacije koje radi Središnje izborno povjerenstvo. Ovo je sada kulminacija tih događaja. U telefonskom razgovoru za naš dnevnik član Središnjeg izbornog povjerenstva Vlado Rogić je kazao kako smatra da nema potrebe za ponovnim prebrojavanjem svih glasova u Mostaru i da bi to bilo protuzakonito. Prebrojalo se sve što se po službenoj dužnosti trebalo prebrojati, a on dodaje kako bi se još mogli brojati glasovi iz biračkih mjesta na jugu gdje su se birači fiktivno prijavljivali.